U strukturi, kao što vidite, dakle 40,5% su gimnazijalci, 59,5% su učenici strukovnih škola i 11% pristupnici. Pod pristupnike podrazumijevamo dakle sve one maturante koji nisu iz domicilno 381 srednje škole u Republici Hrvatskoj, dakle maturanti iz Bosne i Hercegovine, Vojvodine ili eventualno iz neke druge države, kao i oni pristupnici koji ove godine žele popraviti ocjenu, koji su polagali državnu maturu ranijih godina. I ono što bi možda moglo biti zanimljivo su podaci o pristupnicima koji su odabrali ispite iz 4 predmeta. Kao što vidite, takvih je bilo najviše. Ovi koji su odabrali 1 ili 2 predmeta, to su oni dakle pristupnici koji ove godine su polagali ispite, a maturanti su bili prethodnih godina. I ono što je nažalost od 2015. godine trend, a to je stalni broj opadanja broja pristupnika. Ove godine, kao što smo rekli, je 28.917. Kao što vidimo, dakle, od 2015. pa do ove godine praktično gotovo 9.000 pristupnika je manje, što je naravno u skladu sa svim negativnim trendovima što se tiče demografskih prilika u Republici Hrvatskoj. Što se tiče broja pristupnika državnoj maturi, ove godine po prvi put, dakle, jedinstven ispit iz hrvatskog jezika, zato više nemamo osnovne i više razine, dakle 27.194 pristupnika, već uobičajeno znatno je veći broj pristupnika u engleskom jeziku na višoj razini, 18.111, na matematici je opet nešto veći broj pristupnika na osnovnoj razini, 15.834 u odnosu na 11.684 više razine. Međutim, što se tiče matematike, imamo u posljednjih nekoliko godina trend porasta broja pristupnika na višoj razini. On se kretao najčešće između 33 i 35%, ove godine već 40%, što govori dakle o tome da jednostavno matematika postaje 42%, postaje sve više i viša razina interes ne samo pristupnika koji dolaze iz gimnazijskih programa, nego i iz programa strukovnih škola. Gimnazijalaca ove godine 1 negativnu ocjenu imalo 387 gimnazijalaca, 2 negativne ocjene 32 i 3 negativne ocjene samo 2 gimnazijalca, ukupno dakle 421 ili 4%, nešto više u odnosu na 2022. odnosno 2021. ali ne u nekom znatnijem postotku. A što se tiče učenika strukovnih škola, ove godine dakle negativnu ocjenu imalo je 5191 pristupnik, dakle 33,8%, prošle godine je to bilo 29,5%, a godinu dana ranije 32,1%. Što se tiče rezultata ispod praga prolaznosti, i dalje vidjet ćete u usporedbama, uzeli smo referentnu 2019. godinu. Zašto 2019? Zato što je to godina prije pandemije, dakle to je godina u kojoj smo uvjetno rečeno još koliko toliko imali po svim nekim kriterijima uobičajenu nastavnu godinu. Znamo da je već 19.20. dakle bila godina u 19. u listopadu i studenom štrajk prosvjetara, u 20. je već u ožujku mjesecu lockdown koji je potrajao tada do kraja nastavne godine, usto dakle i potres u Zagrebu i sve ostalo. I što se tiče dakle ukupnog broja svih negativnih ocjena, ove godine ih je bilo 16.157, ove predpandemijske 2019. 19.576, a u godinama između on se kretao dakle od 15.822 u 20. do najmanje 12.346 u 22. godini. Jednu negativnu ocjenu razumljivo imalo je najveći broj pristupnika, 7.320, 2.736, 3.889 i 4.137. Treću godinu za redom imamo iste prolazne pragove prolaznosti i svih predmeta na državnoj maturi. Dakle, od 2021., 2022. i evo 2023. ni na jednom predmetu nije bilo promjene ispitnog praga. Što govori, dakle, kao što sam već rekao, o ozbiljnosti prije svega stručnih radnih skupina, recenzenata i svi koji su u tome sudjelovali. 4 godine imamo ponovno prag prolaznosti na eseju kao uvjet polaganja ispita. U tom pogledu, dakle, prag prolaznosti na eseju je bio 26,7%, a prag prolaznosti na samom ispitu 38,8%, da bi dobili prosjek onog praga prolaznosti kakav je bio na ispitu iz hrvatskog jezika i prethodne 2 godine. Što se tiče određenih pokazatelja, ispod granice prolaznosti na eseju ove godine, jer do tada, prethodne 3 godine to nismo imali, imali smo 2395 učenika, ispod granice prolaznosti na testu 379, a ispod granice prolaznosti na oba dijela ispita 788 i u konačnici ukupno, dakle, 3652 pristupnika i nije prošlo ispit iz hrvatskog jezika.